lijepo. Evo, ja ću u prethodnom dogovoru, najprije vas sve skupa lijepo pozdravim, ali u prethodnom dogovoru tako smo se dogovorili da kad je u pitanju Zakon o radu, ja se osvrnem na agencije za privremeno zapošljavanje sa osvrtom, ali da bi razgovarali o agencijama i o radnicima koji rade u agencijama za privremeno zapošljavanje, moramo se osvrnuti i na socijalnu situaciju u Republici Hrvatskoj. Jer bez toga teško uopće možemo se dočarati situaciju kada se umanjuju već sada niska prava radnika koji su radnici drugoga reda ili neki koji kažu robovi modernog vremena. Stanje u Republici Hrvatskoj imamo na Zavodu za zapošljavanje 377.000 nezaposlenih ljudi koji jednostavno teško imaju šansu doći do radnog mjesta. Od tih 377.000 nezaposlenih još gora je situacija da je negdje tijekom iduće godine, 2013. godine, 97.000 njih brisano sa liste Zavoda za zapošljavanje po raznim osnovama. Ili se po prijašnjem zakonu nisu na vrijeme prijavljivali, a nisu se prijavljivali jer su izgubili svaku nadu za doći na posao, ili po nekim drugim osnovama, tako da je znatno veća brojka onih koji jednostavno ne mogu doći do radnog mjesta. Najgore u svemu tome što od tog broja imamo negdje oko 73.000 mladih do 24 godine koji ne vide jednostavno šansu u zemlji da rade i da zarade. A s druge strane, neki dan se desilo da u proračunu Republike Hrvatske je Zavod za zapošljavanje i za poticaje za zapošljavanje ostao bez 177 milijuna kuna. Neki kažu zbog greške softvera, grčića, ili to je pitanje neodgovornosti onih ljudi koji obavljaju taj dio posla. Socijalna situacija u Hrvatskoj je takva da imamo negdje oko 1/3 stanovništva koja se nalazi na granici siromaštva. Imamo negdje oko 20% stanovništva ili svaki 5. građanin u Republici Hrvatskoj je siromašan i ne može se podmiriti svoje obaveze da bi mogao se prehraniti i pokriti one potrebne troškove koje su mu za stanovanje. A sa druge strane, najnoviji podaci nam govore da negdje imamo sada trenutno oko 220 multimilijunaša. Pred 10 godina smo imali 128, a procjene govore da za 10 godina ćemo imati preko 300. Kada povučemo tu paralelu, onda vidimo sve više imamo siromašnih, a sa druge strane jedna skupina ekstra bogatih u našoj zemlji. Po tom pitanju, kada i uspoređujemo određene statistike, onda Hrvatska je na jednom vrlo visokom mjestu, kažu da je na 55. mjestu po tom bogatstvu i da je jedino Grčka ispod nas od ovih balkanskih zemalja, dok ostale sve zemlje su u statistici na drugom položaju. Ono što je bitno još reći da u 2 godine ove vlade, htjeli mi ili ne htjeli, ali moramo je kritizirati, jer u te 2 godine ostalo se bez 70.000 radnih mjesta, a izgubljenih tih 70.000 radnih mjesta nestalo je i 6 milijardi kuna koji su za javne potrebe. Ti radnici kada nisu radili, nisu plaćali ni doprinose, nisu plaćani porezi, nisu plaćani fondovi, a i tu ne uračunamo i onaj dio smanjenje njihove kupovne moći, jer kroz kupovanje i PDV isto je jedan dio prihoda. Sa druge strane, vrlo slična brojka u te 2
godine da je negdje oko 69.000 više nezaposlenih na burzi rada. Po statistikama, kada je u pitanju socijalna situacija, onda jedino ima umirovljenika, nešto manje, i to po zadnjim podacima 22.300 ih ima manje, ali zašto ih ima manje? Ima ih manje zato što 23.000 ne primaju mirovinu jer nisu dostavili svoj OIB, to je manje više oni umirovljenici koji žive u drugim zemljama i njima su uskraćene mirovine. Kada bi ove sve statistike uzeli i kada bi, a vjerojatno ovi kada i dođu do svojeg OIB-a, njima će se morati isplatiti zaostatke mirovina, onda će odnos između radnika i umirovljenika biti u katastrofalnoj situaciji i daleko je nepovoljniji nego što su službeni podaci. Ja sam pokušao izračunati, to je jedan umirovljenik naspram 1,58 onih koji rade. U takvoj situaciji mi idemo mijenjati Zakon o radu i idemo tim zakonom i umanjivati sadašnje prava radnika. Ono što Vlada i ministarstvo navodi kao razlog za potrebu izmjenu Zakona o radu, a to kaže da bi se trebale smanjiti troškovi rada, jer da troškovi rada čine 50% bruto društvenog dohotka i da bi trebala biti veća konkurentnost poslodavaca, jer da je preslaba konkurentnost. I sada kada uzmemo pitanje analize kojom se utvrđuje konkurentnost, onda nam tek tržište rada je na 5. mjestu kada se mjeri konkurentnost. Na prvom mjestu je neučinkovitost državne birokracije i na tom planu ova Vlada skoro ništa nije napravila. Na drugom mjestu je politička nestabilnost i mi imamo jedno previranje kada je u pitanju politička slika u Hrvatskoj i tu postoji i određeni dio nestabilnosti o kojem možemo reći. Na trećem mjestu je korupcija. Korupcije smo imali za vrijeme vladavine HDZ-a i sada možemo isto reći da ona nije do kraja iskorijenjena, jer i ovo što se dešava u Vukovaru i tako dalje, to su isto tragovi korupcije. Ono što je pitanje u Sisačko-moslavačkoj županiji sa županicom, a da ne kažem da vjerojatno ima i na drugim mjestima, što će se tek kasnije saznati. Na 4. mjestu je porezni sustav. Kad je u pitanju porezni sustav, onda najveća nestabilnost, jer je jako puno kroz porezni sustav ovo zadnje vrijeme mijenjano, a tek onda na 5. mjesto dolazi tržište rada. I sad, kada bi usporedili taj dio tržišta rada sa brojkama koji nam govore da prosječna plaća u Republici Hrvatskoj po zadnjim podacima je 5.500 kuna, a da u tu prosječnu plaću ulaze i ekstra visoke plaće, to je pitanje menadžera, vlasnika pojedinih tvrtki i tako dalje, onda dolazimo do podatka da negdje oko 70% radnika, svih radnika zaposlenih u Hrvatskoj imaju ispod prosječnu plaću, a tek onih 30% iznad prosječnu plaću. I uspoređujući te iznose, onda možemo jasno i zaključiti u kakvoj situaciji se nalaze danas radnici. I na kraju, kome pogoduje ovakva izmjena Zakona o radu? Sigurno na osnovu ovih podataka koje sam iznesao, samim radnicima ne. Ona pogoduje poslodavcima, jer iz ove situacije će doći do još većeg izrabljivanja radnika, a u korist poslodavaca. I sada ću se osvrnuti na ono pitanje kada su u pitanju agencije za privremeno zapošljavanje. U predloženim izmjenama zakona koji je prošao prvo čitanje, onda onaj dio iznajmljivanja radnika se produžuje sa godinu na 3 godine. To znači da će se moći na dulje vrijeme iznajmljivati radnici, ali na istim poslovima.
Mi znademo da u praksi se dešavaju stvari, da se mijenjaju nazivi, da se papiri čine jedno, da se radi kada je u pitanju nešto sasvim drugo i da onda ovaj dio ne postoji nikakve zaštite kada su u pitanju ti radnici koji se iznajmljuju i oni su praktično ono što sam i rekao na početku robovi modernog vremena. Ono što je još najbitnije reći da u ovom samom zakonu postoji nekakva mogućnost da u agencijama gdje su zaposleni, ako nisu iznajmljeni, onda moći će im primati naknadu za 1 kunu. Bitno je da im se plate onaj dio doprinosa, a za dio rada koji je sada bio propisan da se morala prosječna plaća isplaćivati, sada ni to neće biti obaveza, jer će tamo insistirati na tome da se potpišu takvi ugovori, da ih ti vlasnici ne moraju plaćati za vrijeme kad ne rade. Radnici u agencijama su potplaćeni, oni imaju manje plaće, rade na drugim mjestima nego što im piše ili u sporazumu između agencija i vlasnika tvrtke ili ono što im piše u njihovim ugovorima kada se iznajmljuju. I sad nešto što je vrlo bitno za reći, da ministar Mrsić i njegovo ministarstvo, a i vlada, kada su u pitanju agencije, nudi ovakva rješenja, a prije drugog čitanja mi sad tek imamo situaciju da oni kreću u određenu analizu što se dešava preko tih agencija i kako rade ti radnici, pod kojim uvjetima rade. I što je najvažnije, danas trenutno imamo negdje oko 80 agencija sa približno oko 8.000 zaposlenih tih radnika. Ni te sve agencije koje su bile u obavezi da im dostave određene podatke nisu im dostavile. Čak su u dio agencija oni morali poslati inspektore rada da bi prikupili određene podatke. I onda možete si zamisliti, predlagač zakona nudi nešto u zakonu, predlaže nešto u zakonu, otvori o tome javnu raspravu, sa sindikatima ne obavi tripartitni odnos socijalnog dijaloga, nego nasilno uputi Zakon o radu u prvo čitanje, bez određene analize, bez određene potkrepe, argumenata i činjenica zašto bi trebalo doći do promjene u tim agencijama i zašto bi radnici u tim agencijama imali kudikamo još manja prava. Uz taj dio agencija mi imamo i određene podatke da dio agencija je dio vlasnika tih agencija tijekom koje su negdje pred 10 godina počele nastajati u Hrvatskoj, rastu iz godine u godinu, a to znači da i više radnika radi u tim agencijama. I ja sam se susretao sa dosta slučajeva rada, navešću tu nekoliko primjera, jer u Iridi u Daruvaru, a to je jedna tvrtka koja se bavi preradom ribe, ona je u vlasništvu u koncerna Agrokora od Todorića. 30 radnika je zaposleno na neodređeno vrijeme, a negdje oko 130 radnika uzimaju putem agencije. I godinama, negdje oko 10-ak godina, ti radnici tamo rade tako, a bilo je slučajeva da zbog određenih prava i isplate, što božićnice, regresa za godišnji odmor ili nekih drugih naknada koje su dobivali tamo stalno zaposleni radnici, prije isplate božićnice njih jednostavno pošalju na Zavod za zapošljavanje, isplate onim radnicima tamo koje rade, da eventualno ne bi neko saznao ili eventualno tužio, ili u sadašnjim odredbama zakona stoji tako da pod manjim uvjetima ili lošim uvjetima, kad su u pitanju primanja radnika, onih koji su iznajmljeni iz agencije moraju biti identični sa onima koji rade kod te tvrtke. Ali ti poslodavci itekako se znadu snalaziti na štetu tih radnika i oni ih
pod tim dijelom koriste. Koriste i onaj dio zakonskih odredba da se napravi 2 mjeseca prekida, pa prelaze u druge agencije i tako u nedogled, i oni su praktično ljudi koji ne mogu si ništa u svojem životu planirati, ne mogu imati nikakvu sigurnost, jer nikad ne znaju šta će im se sutra desiti, jer sutra mogu reći agenciji vi više nećete raditi. Ima ovdje takav slučaj i u Zagrebačkom holdingu, ali ima i slučajeva s kojima smo se susretali, a ja sam imao prilike da sam postavio jedno zastupničko pitanje i sam dobio informaciju u Našicama da u Hrvatskim šumama, u javnom poduzeću koje je vlasništvo ove države, dio radnika radi putem agencije za iznajmljivanje, i kada su mi se oni obratili, postavio sam zastupničko pitanje i tada je inspekcija otišla tamo, utvrdila je nepravilnosti, pokrenuli su određene prekršaje prema agencijama, ali i prema Hrvatskim šumama, ali više ti radnici nikad nisu imali šansu da dođu do posla. I to vam je takva situacija, oni moraju šutiti, moraju trpiti, ne smiju ići na bolovanje, ne smiju se ničega odreći, jer onda više neće imati radno mjesto i onda više neće imati ni ona mala ili najmanja primanja koja primaju preko agencije. Drago mi je bilo da i ovdje u Gorici je bilo slučaj u Croatia Airlinesu, ali oni su uspjeli svojom upornošću, svojom zajedničkom solidarnošću ophrvati se tom dijelu i uspjeli su suzbiti da su im preko agencije, jer su ih pokušavali prebaciti u agenciju, i da su kolektivnim ugovorom to regulirali da agencije ne može doći. Ali ovakvim načinom kako idemo u izmjene Zakona o radu, pitaj Boga što se sutra bude moglo desiti ili što će se desiti, jer svaka izmjena Zakona o radu samo su kudikamo manje prava radnika. I na kraju samo da završim, kada je u pitanju Zakon o radu, onda negdje oko 110.000 imamo poslodavaca koji imaju zaposlenih manje od 20. A ti poslodavci koji imaju manje od zaposlenih od 20 ipak su radnici jednog drugog reda, oni nemaju ni pravilnike o radu, njih je lakše otpustiti, njih se može ucjenjivati i negdje takvih radnika u Hrvatskoj je oko 360.000, a to je blizu 27% svih ukupnih radnika u Republici Hrvatskoj. I to su radnici koji su manje zaštićeni i o tome u ministarstvu ne žele razgovarati, ne žele napraviti zakon da bi se i ti radnici zaštitili i da bi imali neka veća prava, nego idu u izmjene Zakona o radu koja i dalje smanjuju prava radnika, a što je najvažnije dovode u vrlo nezgodnu situaciju radnika kad su u pitanju njihove primanja, jer oni moraju šutiti, moraju onako raditi kako im poslodavci kažu i ne smiju se pobuniti, a da ne kažem da kod tih poslodavaca niti se smiju sindikalno organizirati, jer tada će vrlo lako ostati bez posla. Evo, toliko od mene, stojim vam na raspolaganju da me slobodno pitate oko svega, pa ja ću vam odgovoriti ono što znate.